Esselamu alejkum i dobrodošli u četvrtu emisiju ciklusa Put ka vrlinama, asocijacije majka i dijete. Tema naše današnje emisije je jezik. Jezik, to jeste govor, je jako važan jer predstavlja unutrašnjost čovjeka drugim ljudima. Jezikom se prenose unutrašnje misli, unutrašnja stanja čovjeka drugima. Zbog toga se jezik jako često naziva i tumač srca. U istoj onoj mjeri u kojoj nam jezik može biti super sredstvo za pozivanje ljudi na ispravan put, za upozoravanje ljudi na činjenje dobra, za širenje znanja, u istoj tolikoj mjeri, nažalost, jezik može biti faktor činjenja loših postupaka, širenja smutnje i neistine. Na ovaj način jezik čovjeka vodi u sunovrat i propast. Iz ovoga vidimo da nas u način upotrebe jezika svrstava u jednu od dvije skupine ljudi. Pa ili smo čestiti, dobri ljudi, ili smo oni nevaljali. A Allah u Kur'anu kaže: O vjernici, bojte se Allaha i samo pravo govorite. El-Ahzab 70. ajet. Ako malo bolje analiziramo kuranske ajete, shvatit ćemo da lijep govor ima dvije osobine. Lijepe riječi i istinitost. Korištenje lijepih i pristojnih riječi je više odlika pobožnosti čovjeka nego što je zapravo izraz poštovanja prema drugom čovjeku. Jedna od odlika stanovnika dženeta jesu lijepe riječi, lijep govor, o čemu nas obavještava uzvišeni Allah. Oni su bili upućeni da samo lijepe riječi govore. El-Hadž 24. ajet. Pod lijepim riječima misli se na lijepe i vedre izraze koji su usklađeni sa stvarnošću. Ovdje se ne misli na laskave riječi koje apsolutno nisu istinite, ali ih mi izgovaramo da bi nekoga odobrovoljili ili da bi neku korist priskrbili. Lijep i kulturan govor, pored toga što povećava ljubav između prijatelja, on je jako važan faktor za sprječavanje zlobe i neprijateljstva. Upravo zbog ovoga Bog nas ohrabruje i govori nam da trebamo birati najljepše riječi. Reci robovima mojim da govore najljepše riječi, jer bi šejtan mogao posijati neprijateljstvo među njima. Šejtan je zaista čovjeku otvoreni neprijatelj. El-Isra 53. ajet. U današnjoj emisiji ćemo također govoriti o ružnom i lažnom govoru. Ljudi svoju prljavštinu pokazuju ružnim riječima praćenim aluzijama, a Allah nam kaže: Ali ti ćeš ih poznati po načinu govora njihova. Muhammed 30. ajet. Također loši ljudi, sukobljavajući se sa muslimanima, upotrebljavaju jako ružne riječi i uvrede, o čemu nam i Kur'an govori. Čim strah mine, oni vas psuju svojim oštrim jezicima. El-Ahzab 19. ajet. Iako uzvišeni Allah naglašava lijep govor i korištenje lijepih riječi, dozvolio je da čovjek govori glasno i ružno ukoliko mu je učinjena nepravda i želi da raskrinka silnika. Allah ne voli da se glasno i ružno govori. To može samo onaj kome je nepravda učinjena. En-Nisa 148. ajet. Naravno da je ova dozvola ipak uvjetovana čuvanjem granica dozvoljenog i nekršenjem prava drugih. A Allah u Kur'anu nam kaže u istom ovom ajetu: A Allah sve čuje i sve zna. Vjernici, čestiti ljudi, u okviru pridržavanja bogobojaznosti svoj govor izražavaju čvrsto i ispravno. Tako da osim podudaranja njihovog govora sa stvarnošću, onemogućavaju besmislice i stvaranje nereda kako kod pojedinaca, tako i u društvu. Pa je njihov govor poput brane za valove koji su puni smutnje i neistine. O vjernici, bojte se Allaha i samo pravo govorite. El-Ahzab 70. ajet. Također čestiti ljudi svoj govor izražavaju
logički, argumentovano, smisleno. Tako da one koji ih slušaju jasno upozori na posljedice njihovih ružnih dijela i licemjerja. I reci im o njima ono što će im biti djelotvorno. En-Nisa 63. ajet. Dakle, čestiti ljudi, osim što govore istinu, oni taj govor predočavaju na način koji je blizak umu, smislen i prihvatljiv osobi sa kojom razgovaraju. Suprotno ovome, neki se služe neutemeljenim i lažnim govorom i uz lažno svjedočenje i obmanjivanje iskazuju svoju pokvarenost i stanje svoje duše. Izbjegavajte govor neistiniti, upozorava nas Allah u 30. ajetu sure El Hadž. Allah nam također u Kur'anu govori i o onima koji izmišljaju priče i priređuju sjela za igru i zabavu. Ima ljudi koji se bave pričama za rad zonodu da bi, ne znajući koliki je to grijeh, s Allahova puta odvodili i da bi ga predmetom za ismijavanje uzimali. Lukman 6. ajet. Dakle, svjesni smo da živimo u društvu gdje ljudi koriste oštre riječi koje režu nejaka srca poput mača. Zaista, danas jako se teško kontrolišemo u ljutnji. Izgovaramo riječi koje ne samo da nisu istinite, već ih i u dubini naše duše ne mislimo, nego ih izgovaramo s namjerom da nekoga povrijedimo. Također, pričamo jedni drugima lijepe priče, bajke, laskamo im riječima koje nisu istinite, samo da bi za sebe ostvarili neki cilj i neku korist. Ovdje trebamo biti svjesni da svaki govor, bio on lijep ili ružan, ukoliko nije istinit, nije dozvoljen. Trebamo se truditi svakodnevno da se izgradimo, da posebno pazimo šta govorimo u ljutnji, da se zapitamo koliko će riječi koje ćemo mi izgovoriti povrijediti tu osobu, koliko će ju zla to nanijeti. Također, kao što smo ranije govorili, dozvoljeno je čovjeku da jasno i glasno kaže ono što mu smeta, ali treba obratiti pažnju na način na koji će to reći. A ono na što se posebna pažnja treba obratiti jeste i analiza onoga što želimo reći, da zaista uvidimo da li je to istina ili ne. Jer istinitost je ono što je najvažnije u našem govoru. Molim Allaha da nas učini od onih koji svakodnevno rade na sebi, na samoizgradnji, da budemo uvijek svjesni štete ili koristi koju naš govor može prouzročiti. I da budemo od onih koji posebno kontrolišu svoj jezik, ali da imamo posebnu snagu kada kažemo nešto ružno i nepromišljeno, da možemo reći izvini. Hvala vam na pažnji i do sljedeće emisije. Eselamu alejkum.